Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji, dobrodošli u emisiju Susret. Večeras je gost naše emisije fra Jozo Grbeš, provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije Uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo. Hvaljen Isus i Marija, fra Jozo, dobrodošli. Navijek je, lijepo je biti s vama. A povod ovom razgovoru je dan sjećanja na pobijene Franjevce i Puk, upravo je veljača u tom znaku, počevši od 7. veljače kada se na Širokom Brijegu obilježava obljetnica stradanja, odnosno ubijanja i spaljivanja 12 fratara, a potom tih dana i svih 30, dakle ubijena je cijela samostanska obitelj na Širokom Brijegu, 14. veljače kada su partizani došli do Mostara, ubili su vašeg predčasnika provincijala fra Leona Petrovića i još njegove 6 subraće. U tom danu sve skupa tih je dana ubijeno 66 Franjevaca Hercegovačke Franjevačke provincije. Evo, to su povodi za razgovor, a kako vi prolazite kroz ove dane, kroz ove dane sjećanja i uopće živeći Franjevaštvo i sjećajući se tih strašnih, ne tako davnih stradanja. 80 godina nije puno. Pa nije puno, da, imate pravo, 79 godina je od tada. U nekom povijesnom ciklusu malo je to godina, ali za nas je to cijela jedna generacija. I evo, kad već spominjemo taj povijesni hod, evo i nakon skoro 80 godina mi još uvijek tražimo istinu za mnoge ljude. I ne govorim uopće ovdje sebično o Franjevcima, o svećenicima, nego mnoge ljude za koje obitelji ne znaju gdje su. Čini mi se da je podatak da negdje oko 700 različitih mjesta, većih i manjih po Hrvatskoj, BH, stratišta, gdje su pobijeni ljudi 45. i dalje. Naša zajednica je jako stradala, i naša zajednica je dio te velike žrtve hrvatskog puka i svećenika hrvatskog naroda, kojih je skoro 600 ubijeno. Sve biskupije, sve provincije, sve redovničke zajednice i muške i ženske imaju nekoga koji je ubijen. Za nas je veljača sve to vrijeme kada obilježavamo te događaje i tragedije, ne samo na Širokom Brijegu, kao što kažete, i u Mostaru i drugim mjestima. Braća u samostanskim zajednicama obilježavaju ove datume. Tako da nas to vraća u jednu povijest koja je tragična s jedne strane, s druge strane je ponosna, da imamo u našoj zajednici, našoj povijesti ljudi koji su časno živjeli i zaista su umrli i poginuli kao mučenici vjere. Dan sjećanja na pobijene Franjevce i Puk na Širokom Brijegu je 7. veljače i budući da je to kolijevka provincije Široki Brijeg, onda se tu obilježava dan sjećanja za cijelu provinciju 7. veljače i to baš u ono popodnevno vrijeme, u 16 sati slavi se misa, otprilike kada su i pobijeni širokobriješki fratri. No, Županija Zapadno-Hercegovačka proglasila je i dan sjećanja na žrtve komunističkog zlosilja, što je upravo ovo što ste vi kazali, nisu stradali samo Franjevci ili svećenici uopće u tom razdoblju, nego je stradao i Puk. Upravo na području Širokog Brijega, čini mi se, svaki 10. stanovnik je ubijen. Da. Da, to je točno. Znate, podatak je iz same Hercegovine, skoro 30.000 ljudi je ubijeno tada. Dakle, vi nemate obitelji koja nije, nema nekoga. To je strašno vrijeme i evo, taj 7. veljače je za nas kao provinciju najvažniji datum, zato što se to dogodilo na Širokom Brijegu, a Široki Brijeg je bio i ostao uvijek. Evo i početak i srž i bit Franjevačke nazočnosti u ovom dijelu svijeta. I evo, oni su tada, svi mi to znamo, ne samo da su ubili Franjevce, uništili su gimnaziju, oteli su, pobili, zapalili knjižnice, matice i tako dalje. Bilo je da je to široj javnosti poznato. Dakle, to je bio jedan barbarizam koji je počeo onda i on je trajao desetljećima. Nažalost, ima ga još. Ima ga još u različitim
drugačijim kontekstima, ali evo, on je sve to uništio i mi se još uvijek oporavljamo od toga. Da, imamo puno braće, hvala Bogu, izvanja od 60. i 70. godina, posebice danas, ali evo, gimnazija je i dalje ostala negdje u zraku. Gimnazija na Širokom Brijegu, koja je upravo prije nekoliko dana doživjela jedan požar, pa ljudi govore o tomu, ljudi su emocionalno vezani za Široki Brijeg, ne samo Širokobriježani, i za tu gimnaziju, jer ona je nekada bila jedan prestižan hram znanja i odgoja i obrazovanja. Mnogi bi voljeli da evo ova situacija se sada možda iskoristi, pa da se gimnazija vrati možda Franjevcima, da postane ponovno jedna elitna škola, a da se izgradi toliko spominjana srednja strukovna škola, pa ako hoćete i druga gimnazija negdje u gradu. Je li provincija razmišljala što o tomu kad ste već spomenuli gimnaziju? Apsolutno da je, i da razmišljamo i sastajemo se u svezi toga, i da mislim da je to bitno za našu zajednicu, bitno za taj svijet, bitno je da gimnazija bude vraćena Franjevcima. Mislim da je dobro za taj puk, ne samo Široko Briga i Hercegovina, da ima jednu stabilnu, kvalitetnu, akademski jaku gimnaziju, da možemo odgajati ljude. Ljudi su nam najveći potencijal i nažalost to nam najviše fali u vremenu u kojem živimo. Nedostaju nam hrabri, educirani ljudi koji će voditi ovaj puk u desetljećima koji dolaze. I zato vjerujem da jedna takva ustanova, kao što je bila važna onda, danas je isto tako važna. I evo, ja se nadam da će do toga doći. Vrijeme je davno bilo na Širokom Brijegu da se to dogodi. Ne bih htio optuživati nikoga, ali evo, nažalost, kasni se 30 godina. Ali svakako odgovor na to vaše pitanje treba biti potvrdan i pozitivan. Tim više što na području Bosne i Hercegovine, gdje žive pretežno katolici, nema niti jedan katolički školski centar. Imamo ih u Bosni, školuju se tu ljudi sa svih strana i oni domicilni, ali evo, ondje gdje su pretežno katolici, nema ni jedne takve škole. Pa evo, da, i vjerujem da ljudi postaju sve svjesniji te činjenice, i ne samo činjenice, nego i potrebe da jedna takva institucija je važna. Znate, ja sam to često citirao, sam jednog grčkog filozofa koji je rekao o Atenjanima tada. Rekao je, ako Atenjani budu imali loše postovare, hodat će bosi. Ako budu imali loše učitelje, neće ih biti. Mi smo odgovorni stvarati odgovorne ljude i educirane ljude u svijetu u kojem živimo, koji će preuzeti odgovornost vođenja i naroda i na koncu preživljavanja na ovim područjima. Ovo pitanje jest ipak povezano i sa stradanjima Franjevaca na Širokom Brijegu, zato što su brojni fratri bili upravo doktori znanosti, visoko obrazovani, i bili su profesori u toj Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji dok ona nije kao takva ukinuta. Da, točno, znate, komunisti su osim onih inicijalnog vremena na početku masovni ubojstava ubijali kasnije ne bilo koga. Dakle, oni su ubili intelekt hrvatskog naroda u svakom dijelu domovine Hrvatske, Bosne i Hercegovine, tako da ubili su ljude koji su, evo, bili doktori znanosti, koji su vodili zajednicu, ubili su provincijale, gvardijane, župnike, profesore i tako dalje, i taj model je primjenjivan gotovo u svim mjestima. Sjetimo se Dubrovačke Dakse, Zagrebačkog Mirogoja, Slavonije, da ne govorimo o Lici i tako dalje u Dalmaciji. Nažalost, to je bio jedan sustav koji je bio dobro definiran kako što učiniti, ali nažalost, ja o tome isto govorim godinama, mi se nismo suočili s tim kao narod. Ne govorim ja o formalnim ilustracijama. Nismo se suočili kao narod da zaista dođemo do istine. Primjer tome je Zagrebački Mirogoj, primjer tome je Zagrebački Maksimir. Primjer toga su mnoga mjesta gdje i danas počivaju kosti znanih, neznanih ljudi. Odgovornost prema povijesti, a posebice odgovornost prema istini, je jako, jako malo.
A evo danas kada smo doživjeli demokraciju, nema više, dobar je ovaj izraz, komunističko zlosilje, nema više komunističkog zlosilja u onakvom neprikrivenom obliku u kakvom je živjelo u ono doba kada su pobijeni hercegovački fratri, no nekako ni u ovom razdoblju liberalnom, kao da se ljudi lako ohlade, kao da zaborave svoje ideale, zaborave žrtve, zaborave za što treba živjeti i za što se boriti. Pa znate što, ja definitivno mislim da komunizam i dalje živi u glava mnogih, da on postoji, postoji u akademiji, postoji na sveučilištima, postoji u ispjevanju mozaka mladi ljudi. Dakle, iako je Europa donijela nekakvu deklaraciju osude totalitarnih sustava i komunizma, međutim, puna su usta nacizma i antinacizma, fašizma, antifašizma i tako dalje, tih svih mogućih floskula, ali antikomunizma ne. Znate, po Hrvatskoj BiH imate jako puno ulica i trgova koje nose komunistička obilježja, imena, ne samo Tita, nego i svih ostalih. Imate u Zagrebu Ranogajca koji je pobio mase ljudi, osobno je potpisao 700 i nešto presuda ubojstava, i dalje njegova ulica u Zagrebu. U Mostaru imate kardinala Stepinca, ulica koja sječe ulicu maršala Tita. Tako je, to je komunizam koji postoji, i dalje aktivno postoji, on je ideologija. Dakle, u tom sustavu koji je bio ne postoji više, ali on postoji mentalno, postoji intelektualno, postoji ideološki, on je nazočan. I kad ljudi postanu sve više toga svijesti, mislim da će onda moći tražiti u ime istine da to ode konačno s pozornice svijeta. Može li se pretpostaviti po nekakvim drugim povijesnim ili ne znam kakvim pokazateljima, predviđanjima, kada bi mogao komunizam nestati iz glava, iz nekakvoga nasljeđa? Pa znate, naravno da je politički sustav jedne zemlje važan u tom ne želim reći obračun, na tom suočavanju s prošlosti, ali važni su ljudi od ozdo koji se treba i podignuti, treba i mijenjati, treba i tražiti, treba i birati ljude na izborima koji će to učiniti. Inače, ovo je jednostavno promoviranje i dalje ideologije. Vi imate ljude, imate zagrebačkim sveučilištima, a i u ovoj zemlji ovdje svakako, imate ljude koji aktivno promoviraju Milke Planinc, Vladimire Bakariće i ostale. Imate u televizijskom kalendaru Hrvatske televizije gdje svaki dan što se dogodilo na ovaj dan obilježava i smrt nekakvih funkcionara komunističkih i tako dalje. Potrebna je šira svijest općenito naroda koji će prisiliti te ljude na vlasti u akademskoj zajednici da konačno moraju se suočiti s istinom. Kad bivaju birani pravi i čestiti ljudi domoljubi, ali često oni ne žele prihvatiti neku funkciju, s druge strane neki koji prihvate, ne znamo što se događa u pozadini, ali često uskoro daju neke ostavke ili budu smijenjeni ili nešto slično. Da, točno, postoji ta tendencija koja je vrlo nazočna, međutim ja ljudima govorim, ljudi moji, trebamo biti zaljubljeni, jako zaljubljeni, vječno zaljubljeni u istinu. Ona košta, ona jako košta, ona je teži put, ali ja mislim u ime te pravednosti i nevinosti mnogih žrtava, u ime, na koncu, u ime ljubavi, mislim da je to važno. Da je važno odati počast pokojnima bez obzira s kojih strana i gdje. Ono što oni imaju zajedničko je pokojni. Ja sjećam odlaska u Normandiju, imate tamo gdje je Ohio Beach, gdje su izginuli tisuće američkih vojnika kad je bio iskrcavan u Normandiji. Imate groblje gdje je pokopano 10.000 američkih vojnika. I piše njihovo ime, datum rođenja, datum smrti isti, svi su poginuli isti dan. Imate 10-15 milja dalje groblje njemačkih vojnika, ne znam, 25, 35, 45 tisuća, koliko ih tu pokopano. Isto to groblje uređeno, to su ljudi poginuli, sve, nažalost, na krivoj strani povijesti i tako dalje, ali su pokojni. Vi imate zagrebački Mirogoj u kojem imate obilježeno njemačko groblje, evo, obilježeno je fino, ugodno, s dostojanstvom, popisano su imena ljudi. Ima jako fini tekst o miru, o toj opomeni ratova za buduće generacije.
Međutim, zabranjeno je urediti groblje hrvatske civila i vojnika na tom istom groblju. Pri tome, naš pogled u prošlost mora biti pogled istine. Kao god ona može biti bolna, mislim, zbog nje se to isplati učiniti. Naše groblje mira ovdje u Hercegovini na Bilima, kako to komentirate? Pa to je dobro, ja mislim da je to jako dobro. Budući da, ovo što sam rekao prije, mnogi obitelji imaju nekoga svoga za kojega ne znaju gdje je. On je bio kao civil, vojnik, negdje je izgubio život. Tako ne znaju gdje su grobovi. Onda su ljudi učinili ovo na tom platou koje, ja mislim, fantastično mjesto da možete izići iz ove civilizacije negdje u tišinu i doći na mjesto i odati počast, pomoli se za te ljude koji su izgubili život zbog ideologije, bez obzira koje ideologije. Mislim da to vrijedan pothvat i da evo, vidim da koliko razumijem da ljudi iz mnogih župa, zajednica Bosne i Hercegovine sudjeluju u tome da stavljaju križeve imena svojih pokojnih i čini mi se koliko čujem da će tamo vjerojatno biti 40-50 tisuća takvih križeva, već ih ima, ne znam, tisuće i tisuće. Tako da, evo, to je, nažalost, ja bih rekao, jedino mjesto gdje se to obilježava, ali u Hrvata bi to moglo biti na dosta mjesta. Gost emisije Susret, radiopostaje Mir Međugorje, je fra Jozo Grbeš, provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije Uznesenja Blažene Djevice Marije, kojoj je kolijevka na Širokom Brijegu, a sjedište je u Mostaru. Možemo li se malo vratiti u korijene provincije? Ove godine je jedna okrugla obljetnica osnivanja. Provincija u počecima, provincija te 45. i provincija danas. Možete li povući nekoliko paralela u usporedbi? Ove godine se obilježava 180 godina od, ja bih rekao, stalnog dolaska Franjevaca u Hercegovini, iako oni su pastoralizirali ove područja iz Kreševskog samostana i ostalih samostana. Duga je to povijest, mi svi znamo da je to stoljeća. Ona je u 19. stoljeću postala više formalnija kada je osnovana kustodija već nakon nekoliko godina 1852. A onda je provincija 1892. Tako da, evo, na ovim prostorima je ta formalna Franjevačka zajednica već nazočna 170 ili 150 godina. Ona je doživjela svoje velike uspone i velike tragedije. Mi znamo da početkom stoljeća je bilo tu ljudi velikih imena poput fra Didaka Buntića i fra Dominika Mandića i ostalih. Nastajanje školskih centara, obučavanje ljudi, brige za sirotinju, za gladnje, osnivanje gimnazije i tako dalje. I onda je došlo vrijeme tragedija, vrijeme 45. i poraća. Međutim, evo, ja mislim da je to čisto milost Božja da se događalo da nakon toga svega vremena tragedija gdje su braća osuđene na više od 300 godina zatvora, tako je njih 66 ubijenih, njih 90, čini mi se 8, bilo više osuđenih na različite zatvorske kazne. Bilo je to vrijeme zaista velike tragedije. Onda je došlo vrijeme 60. i 70. godina kad smo dobili zaista dosta puno zvanja. Provincija 70. godina bila najveća i do danas je tako. Najveća po broju braće i po broju zvanja. Jo. Zaista, znate, velike stvari života su uvijek veće od nas. One su veće od našeg razumijevanja. Mi možemo nešto opisati ili možemo nešto možda objasniti, ali opet je to veće od nas. Tako da, ja mislim da je milost Božja ovdje jako djelatna. Na područjima gdje se teško živjelo i lagano umiralo. Ali je bilo puno milosti. Evo, mislim da smo mi svjedoci toga i danas. I danas i ovdje i u ovom vremenu. I hvala Bogu da je tako. Možda su onda slijedile 80. i 90. godine sa nešto manjim brojem zvanja, ali danas u ovo vrijeme ovih posljednjih godina kao da se dogodio procvat franjevačkih zvanja svećenika Franjevaca u provinciji. Slažete li se? Da, slažem se. Ja sam tome svjedok, mi smo svi tome svjedoci. Hvala Bogu da imamo ljudi koji se odazivaju Božjem pozivu, da ih nije strah. Mi živimo u vremenima straha, vremenima ideologija ovih i onih. Nisu one možda s početka 20. stoljeća, ali su modernije i opasnije. I živimo u vremenima
tih digitalnih revolucija koje ulaze pod kožu čovjeka. I dalje, iako je vrijeme čudno i mučno, mislim da ta milost je toliko vidljiva i kad je ljudi prepoznaju odgovore na to. Evo, mislim da ta naša mlada braća upravo to vide i mi imamo u provinciji braće koje nam dolaze iz Hrvatske, iz zapadne Europe, iz Amerike, dolaze u našu zajednicu. I zaista, budući da mi je opokrivamo jedan dio svijeta, ja bih rekao od Amerike, Kanade do zapadne Europe, Hrvatske i Hercegovine, da izvanja su svjesna te širine i te milosti. Ima i dosta, hvala Bogu. Vi ste rođeni u Ramljevu, to ću kazati za naše slušatelje. Kao dijete otišli ste u Požegu, dakle u Hrvatsku, ondje završili osnovnu školu, ali veći dio života, pogotovo franjevačkog djelatnog života, proveli ste vani. 2001. ste izabrani za župnika Svetoga Jeronima u Čikagu, 2012. ste postali kustos Hrvatske franjevačke kustodije Svete obitelji i prije toga ste bili vani, a tek prije nepune dvije godine došli ste ovdje, izabrani za provincijala Hercegovačke Franjevačke provincije. To je izvrsno da možete izvršiti ovako usporedbe života u svijetu i života ovdje, pa i ono možda što smo donekle već dotaknuli u prethodnom dijelu razgovora, kako bi se moglo i trebalo možda živjeti i odnositi, a kako mi živimo. Možete li malo o tome? Spomenuste, vidite, neke godine, odavno je to bilo. Gdje to otišlo? Pa znate što, ja me razmišljam ovako da posebice u našem zvanju, mislim da je zvanju kršćana općenito, mi ne bismo smjeli biti ograničeni na neko vrijeme ili neka mjesta. Evo, svijet je naš, mi smo pozvani biti apostoli milosti ili apostoli mira. Evo, naša zajednica je takve naravi da je otvorena tome svijetu, da služimo po različitim kontinentima i državama, i to je bogatstvo, znate, to je bogatstvo, upoznavati druge i drugačije bogatstvo i doživljavati milost na drugačiji način, u drugačijim sredinama je bogatstvo. Da, ja sam u Americi bio dugo godina i naša zajednica namo 120 godina skoro. Za dvije godine slavimo 100 godina formalno zajednice, iako se obraća vrati tamo puno prije toga. Ja mislim da nam je to pomoglo dosta vidjeti, doživjeti svijet na jedan širi drugačiji način. Mislim da se toga braća svjesni ovdje. I iako je tako 100 i nešto godina, onda se dogodilo ovdje u provinciji Međugorje, pa je svijet došao ovdje. Pa onda nekako smo dio toga svijeta koji je tamo, koji je ovdje. I mislim da smo postali prepoznatljivi po toj našoj misiji. I evo, ja sam stalno nekako ponavljao, budimo otvoreni toj milosti, tom svijetu koji evo, pripada nama i da ne budemo skučeni u tim pogodima. I ako mi je sutra živjeti ili služiti u Americi, u Kanadi, u Švicarskoj, u Njemačkoj, u Africi, u ne znam gdje, u Italiji, Hrvatskoj, ovdje, Bogu hvala da je tako. I mislim da je to donijelo puno milosti zajednici kao tako. Možete li o brojkama, koliko vas je braće svećenika, odnosno fratara, danas u provinciji, koliko je od toga vane, a koliko u Hercegovini? Pa nas je oko 190 svećeno zavjetovane braće. Ima nas 227-8 zajedno s braćom bogoslovima i ostalima. Tako ima nas preko 200. Otprilike pola nas je vani. Mi živimo u Hrvatskoj nekoliko mjesta, kao što je naš samostan već 100 godina u Slanome, pa smo napreuzeli ova mjesta od bratske provincije Zadarske, kao što je Badija i Orebić, a služimo još dvije župe od Dubrovačkoj biskupiji i dolje, te naravno naš samostan u Zagrebu gdje nam je bogoslovija, gdje mlada braća studiraju, jedan dio njih studira tu inicijalnu fazu u Zagrebu, onda jedan dio, drugi dio studija je vani. Onda imamo jednog brata u Austriji, nekoliko braće u njemačkim župama i hrvatskim misijama i pokrivamo cijelu Švicarsku. Evo, Švicarska je već dugo godina naša misija, od 60. godina. Tako da tamo imamo 13 misija našu braću. Imamo nekoliko braće u Italiji, Guardian, poznatog, najpoznatijih sveučilišta Franjevačkog svijeta Antonijanuma je naš familijan Košteko, bivši provincijal.
tamo je naš Vijeko koji je tajnik generalnoga ministra, nekoliko braće koja studiraju po diplomskom. Imamo 25-6 braće u Americi, Kanadi, jednoga brata u Kongu. Evo imena sam sve strane, ostali su ovdje. A ovdje? Ima li vas dovoljno za pastoral koji vam je sada povjeren? Pa ima i nema, znate, to ima, ima nas dovoljno. Ako želite biti formalno svećeni, nego obavljati nekakve dužnosti, nas ima previše. Ako želite uključiti se zaista u život ljudi, stvarati programe za mlade i sve ostalo, onda nas nikad dovoljno. Ja mislim da braće rade dobar posao u mnogim zajednicama. Evo, najveći kapital, ja bih rekao, ovdje jest rad s mladima. I puno je mladi u Frami, u Trećem redu, tako dalje. Mislim da to braće rade dosta dobro, da mogu više i da mogu drugačije, i to je uvijek otvoreno. Mislim da, da sa svakom novom generacijom dolazi novi izazov i novi pristup svemu tome. Ali, hvala Bogu, dobro je. Ovaj razgovor, kazat ću našim slušateljima, snimamo na blagdan svjećnice prikazanja Gospodinovoga u hramu. To je dan vas redovnika, dan redovnica. Evo, čestitam vam vaš dan. Hvala lijepo. A u hercegovačkim biskupijama je proslavljen dan ranije, 1. veljače, taj dan, i imali ste dva predavanja i svetu misu u katedrali Marije Majke Crkve u Mostaru, koju je predslavio naš hercegovački biskup Petar Palić. Čini se to jedan lijep odnos, jedna lijepa suradnja provincije s biskupijom. O, apsolutno. Znate, mi smo jedna crkva i bit će toga trebamo biti svjesni. Evo, biskup Petar to okuplja stalno na različite načine i to je zaista ugodno biti ovdje, biti s njima. I, evo, kao što kažete, dan prije svjećnice smo imali susret u katedrali, koji je godišnji susret za redovnike, ne samo nas ranjivaca, nego evo braće Karmeličana, sestara, ostalih. I tako da evo, uvijek bude neko predao neku temu. Ove godine to bilo, budući da su obljetnice Franjevačke i Franjevačkog je pravila i Jaslovica, i ove godine 800 godina stigmi svetoga Franje. Tako da je evo, bilo ugodno čuti da predavanja, razmišljanja te teme. Svet je to dan za sve nas i evo, ugodno je biti dio crkve, biti u crkvi, znamo da smo dio istoga broda i iste misije. Evo, naš je nedavno imenovan i naš Svetozar Kraljević, kapelan bolnice u Mostaru. Veliko je to mjesto, naravno puno tu zahtjeva, puno bolesnika u cijeli, ne samo Hercegovini, cijeli ovaj dio BH dolazi u tu bolnicu. Da, imamo izvrsnu suradnju s biskupom Pavlićem i to je evo, jako lijepo. Nadam se da to može biti model i svima ostalima. I mislim da evo, pokušavamo biti svjesni momenta u vremenu koje nam je dano sada i što i kako činiti. I mislim da smo svi otvoreni tome. Suradnja sada s župama vani, gdje djeluje u hercegovački Franjevci, odnosno gdje ste vi mjerodavni kao provincijal, je li još uvijek izlaze u susret i hercegovački Franjevci da pokrivaju, da pomažu u pastoralu drugdje? Može, evo recimo u Americi gdje ste bili. Pa da, ima to i u Europi i Americi, dakle, pomaže se lokalnim zajednicama, imate pravo. Mislim da u Americi je stanje puno bolje, neću reći idealno, rekao bi dobro. U Europi je stanje jako loše. Dakle, ove zemlje, Austrija, Njemačka, Francuska, pa Španjolska, su jako velikim minusima zvanja. Tako da oni župe imaju koje pokrivaju svećenici iz Afrike, Azije i ovi su ovih dijelova Europe. Dakle, mjesta gdje ima zvanja i ljudi koji mogu pomoći. Nažalost, Europa je prilično u lošem stanju duhovnom i sama je sebi to učinila i mislim da je otišao ideologije koje su je ubile. I ne mislim samo na ove ekstremne nacističke, fašističke, komunističke 20. stoljeća, nego evo, ideologije liberalizma, relativizma i odnosa prema ljudskoj osobi, prema ljudskom tijelu. Svi mi znamo ove teme koje se događaju sada, koje se nameću u školske sustave itd. I negdje u tom svemu kršćanstvo izgubilo se ili kao bi zaboravljeno i evo, ja ipak vjerujem u oživljavanje.
Rekli ste, Europa je sama sebi to učinila. Kako to da ne učinimo danas to sami sebi, jer danas je svijet kao jedno globalno selo, sve vidimo što se događa i uvjetno rečeno svaka moda iz bilo kojeg dijela svijeta dolazi vrlo lako i do najzabitnijeg možda sela, evo, u našoj Hercegovini. Kako se oduprijeti takvom nečemu, takvoj praksi, prije svega gubitku vjere? Mislim da je važno biti svjestan vremena u kojem živimo. Mladi ljudi, posebno koji odgajaju svoju djecu, imaju danas u toj digitalnoj tehnologiji pristup mnogima koji su izvrsni analitičari. Ja sam, evo, mogu spomenuti njegovo ime, neki dan u Zagrebu se susreo, bio mi je čas jednim mladim intelektualcem, Matija Štahan, koji genijalno secira što se događa. To je mladi čovjek koji ima možda 31-32 godine, ima suprugu i troje djece, završio komparativnu književnost, evo, novinar je publicist, imate ljudi u Americi takvih, u Europi takvih, u Hrvatskoj takvih, ljudi koji nam pomažu analizirati stanje u kojem jesmo. Ja mislim da je onda jednostavnije živjeti u tom svijetu da kad ga razumijemo. Onda kada ga razumijemo, onda možete i birati što da, što ne. A možete tako odgajati svoju obitelj. Ako ne razumijemo, onda stihijski upadamo u kolotečinu u koju svi upadaju i onda zajedno idu, da ne kažem, u propast. To se često događa na zapadu i ja mislim da naši mladi ovdje na ovim prostorima i obrane obitelji postaju, mislim da postaju svjesni toga. I nadam se da će moći, neće je zaustaviti taj proces, nego izabrati drugačije. Gost emisije Susret je Fra Jozo Grbeš, provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije. Povod razgovoru su dani sjećanja na pobijene Franjevce i Puk u Hercegovini, dani sjećanja na žrtve komunističkog zlosilja, ali razgovaramo i o drugim temama. Spominjali smo Franjevce Hercegovačke Franjevačke provincije u svim djelatnostima danas, gdje oni jesu. I u svetoj zemlji su zastupljeni, zastupljena je naša provincija, a danas su tamo veliki nemiri. Da, mi imamo dvojicu braće tamo, jedan u Jeruzalemu, drugi u Betlehemu, fra Željko i fra Jago. Da, mučno je to stanje, svi mi znamo, tu je mir jako upitan, da sad je ekstremno stanje kako je zbog sukoba u Gazi, pa je pomalo zapadnoj obali. Ali, evo, to su sve ta mjesta na kojima su dekretom još pape u 14. stoljeću naša braća tamo, već je dugi niz stoljeća, čuvali sveti mjesta kako u Jeruzalemu, tako izvan Jeruzalema, tako u Betlehemu, tako u Nazaretu, tako u cijeloj Galileji. Ja sam uvijek ljudima savjetovao da uz dužno poštovanje prema svim svetištima u svijetu, treba otići u svetu zemlju, kako je mnogi zovu peto evanđelje, hodati istim stopama i zaista doživjeti milost. Koliko su hodočašća uopće u opasnosti možda da se pretvore samo u turističke pohode nekim mjestima, ko što se možda čini katkad u Europi da se to događa, a koliko su hodočašća zaista ono što hodočašće i podrazumijeva molitvu i upoznavanje svetih mjesta kako bi se produbila vjera? Mislim da je to postalo jako u pozitivnom smislu popularno. Ja mislim da su ta hodočasnička mjesta ponovno oživjela, da su ona postala mjesto obraćenja i da su postala mjesto gdje ljudi negdje pronalaze sebe. Evo, Santiago de Compostela, ja mislim da je 5000% više ljudi ide sada nego prije 40 godina. Da su to mase ljudi koji idu, pa jedan postak naravno da ide iz nekoga hira i iz nekog drugog povoda, ali imate jako puno mladi ljudi koji odlaze na ta mjesta, da pješačenja postaju sve popularnija. Neka su možda vođena nekim zdravim životom, ne znam što, a oni postaju mjesta gdje čovjek u praznom svijetu traži sebe i zato su te destinacije sve važnije. Evo, imamo i taj pokret sad ovdje na ovim područjima našim Hrvatske, BH, Franciskana. Imamo naš Santiago, naš nekakav put od svetišta do svetišta. I mislim da to postaje nepopularnije, ne bi tako rekao, postaje važnije ljudima. Mislim da svi postajemo svjesni ispraznosti svijeta u kojem živimo, u kojem vam nemaju političari šta ponuditi, mediji još manje. Svijet filma je postao arogantan, sekularan, jadan, isprazan.
jednostavno imate svijet koji se utapa u samu svoju samoću i prazninu. I ljudi traže nešto što će im dati smisao, substancu, nešto jače. Zato ja mislim da oni postaju sve važniji. A ured takvih itekako ubraja se Međugorje, za koje mnogi kažu da je mjesto natopljeno molitvom. Ovdje se zaista iznimno puno moli. Kako vi kao provincijelove provincije doživljavate Međugorje, koliko uspijevate ovdje biti nazočni i vidjeti kako ovdje žive hodočasnici i kako živi ova župa? Osim svete zemlje, ja ne znam da imate igdje u svijetu. Sveta mjesta je u svetišta, kako god je zvao, gdje se ljudi penju na brda. Ta brda su natopljene ljudskom patnjom, molitvom, znojem, traženjem. Mislim da je formalno ima crkva svoje stavove, imat će ih i ide nekim svojim putem, što je dobro. Međutim, imate ljude koji u tom traženju milosti i samoga sebe u Međugorju pronalaze što ne nalaze drugdje. I ja ne mislim da je to uopće do nas svećenika igdje, da je to i do čega, nego do čiste milosti Božije. Imate ljude iz doslovno s kraja zemlje. Netko je cijelu svoju šteđevinu sačuvao da bi putovao iz Filipina u Južne Amerike u nekom Međugorju, nekoj Hercegovini, Bosni, u nekoj zemlji čudnoj gdje se ljudi tuku stoljećima. Svi ti nekakvi objektivni razlozi su čudni ili pomalo neracionalni. Kada ljudi dođu evo ovdje, penju se po brdima, mole Boga i promijene život. Sad mi to trebamo shvatiti. Evo. Šta ćemo shvatiti? Nemamo šta shvatiti. Pusti Boga neka radi svoje, a mi ćemo za njim. Ovo je zanimljivo vrijeme kada mnogi mole devetnicu širokobriješkim mučenicima, iako takvima još nisu službeno proglašeni. Može li se govoriti o tomu, budući evo da je prije svega povod ovom razgovoru stradanje hercegovačkih fratara, postoji vicepostulatura, dokle je to stiglo, može li se očekivati uskoro da bude netko od njih na putu beatifikacije? Formalno mi ne možemo ni zvati mučenici narodnica koja ima svoje zakone, ali možemo poštivati, možemo moliti, možemo odlaziti njihove grobove, obilježavati mjesta i datume kao što to činimo. U našoj provinciji to već traje godinama, to je jedan proces koji je dosta dugo traje. On je u nekoj svojoj fazi, ja bih rekao, nije na onoj gdje bi ja bio zadovoljan da jest mogao biti, ja mislim, i više, ali evo, postoji ta provincijska faza, postoji biskupijska, onda odlazi se u Rim. Mislim da radimo na tome sustavno i da će, kad dođe vrijeme, mislim da će biti to velika stvarnost za ove krajeve, za ove ljude. I 7. veljače je već postao prepoznatljiv ovdje u našoj provinciji, ovdje u Hercegovini i dalje kao datum svih mučenika, kao ubojstava i tako dalje. Meni je on posebno drag i ja sam... Možda sam ja jedini, nisam provjeravao podatke, možda jedini fratar u ovoj zajednici koji je ređen na 7. veljače. Sam postao svećenik u Njujorku. Tako da taj datum, evo, meni je isto posebno draga, evo, spojen s ovim, ona dobiva neku veću dimenziju. 7. veljače 1993. godine, ređeni ste? To je bilo u prošlom tisućljeću, davno to je bilo. A ove godine predstavite na taj dan, zapravo kao što je to uobičajeno i prošle i svih drugih godina, provincijal na Širokom Brijegu predstavi tu misu u 16 sati 7. veljače. To je dan kada je bratstvo naše se skupi zajedno, braća zajedno s pukom. Osjećam se, ja ponovno ponavljam da jest to je vrijeme kada mi spominjemo se ubijeni fratara, ali isto tako s istom mjerom i poštovanjem i ljubavlju se spominjemo ubijenih ljudi, civila u ta vremena i te dane. Spomenula sam devetnice koje mnogi vjernici mole, osobito na području Širokobriješke župe koja je velika. Ovo je i vrijeme devetnice Blaženo malo iz Justepincu, pa također devetnica Gospi Lurdskoj zdravlju bolesnih. Sve se to nekako lijepo u crkvi isprepliće, puno je tu milosti ako samo gledamo na takav način. Imate li vi tu neki smjerokaz, neku uputu, neki savjet vjernicima? Znate što, ima čovjek kojega ja najviše volim i najviše poštujem. I ona mi je nekako svjetlo na svim bežuljcima povijesti.
Ja bih rekao da sam ja zbog njega i zbog Krista zaljubljen u istinu. I njegovo ime je Stepinac. On je, po meni, za naše vrijeme i za ono vrijeme, za ovo i za vremena koje dolaze izvan kategorija i to je dimenzija čovjeka koji je znao da će umrijeti i da će da života ovih stajao. I 10. veljače je za nas sveti dan. Sada ja kad sam se bavio arhivima naše kustodije u Americi i našim tiskovinama, sjećam se, naravno tada su vijesti putovali duže u to vrijeme, sjećam se izdanja Danice u Chicagu koje su frate izdavao i izdanje o 17. veljače. Izvješće sa Stepinčeva sprovoda ima veliki članak. Na prvoj stranici naslovnica toga je svetački lik kardinala Stepinca. I u tim našim zajednicama po Evropi, Americi, Južnoj Americi, Australiji je taj 10. veljače postao najvažniji dan u svim zajednicama. Dok se to naravno na ovim prostorima nije smjelo niti spomenuti. I Alojzije Stepinac je pravednik i najveći pravednik na ovim prostorima. Čovjek koji nije se bojao nikoga. Niti gluposti, jada ustaškog režima često puta, a onda partizanskog. Kojemu je Krist bio svjetionik i on je s pravom stoji na čelu svih ovih stotina i stotina svećenika, redovnika, redovnica ubijenih u komunizmu. I zato njegov blaženi status i svetački status, on je, kanonizacija je završena, svi znamo za njegovo proglašenje svetim, čeka se papina odluka, to je formalnost. I mislim da Hrvati mogu biti ponosni na njega i na takve ljude i da on nama svima može biti svjetionik u vremenima kada nam je teško istinu govoriti. Ja zato mislim da je on zaštitnik, da je on patron, kako se to kaže, svih ljudi kojima je do istine stavo. Kada spominjemo njega u nedjelju, 4. veljače, ja ću imati misu i na maloj crkvici pod Vraniće u Župi Kočerin. To je jedina crkvica u Hercegovini posvećena njemu i zahvaljujući nadbiskupu zagrebačkom Kutlaši i kardinalu Bozaniću dobili smo moći kardinala Stepinca koji će taj dan biti tamo prezentirane. Evo, nek čuva sve one koji vole istinu. Lijepo je evo da se barem jedna filijalna crkva posvećuje kardinalu Stepincu, još uvijek blaženom, a kada govorimo blaženi i sveti, moglo bi se reći da uz sva ona trpljenja koja je podnosio za života do smrti kroz one duge godine bolesti i laganoga umiranja, možemo tako reći s obzirom na ono što mu se događalo, on trpi i danas dok čeka se ta formalna, kako ste kazali, odluka, jer je proces kanonizacije završen. Znate, to vam ja bi to rekao, da je to utakmica političkih gluposti. Često puta na ovim prostorima mi ne možemo bez toga. A to je najnegativnija uloga, ja to javno kažem, i taj Srpske pravoslavne crkve, koja je uključena u sve ideologije prošlog stoljeća i ovoga. I to je tako, žao mi da je to tako. Mi bi trebali biti kršćani prije svega, kojima je do istine stalo. A ovo izje Stepinac je spasio nebrojeni broj ljudi u ta vremena. Spasio i partizane, i Srbe, i Muslimane, i Židove. Nije mu bi ostao od nacije i vjere. I mislim da kad ste vođeni evanđeljem i Kristom, onda vam ovo zemaljsko u svojim podjelama postaje manje bitno. Ili nebitno. Ovo bi također mogao biti dobar poticaj svim vjernicima da organiziraju hodočašća u svetišta, u mjesta rođenja ili ne znam što već se gdje u naših blaženika i svetaca, kako bismo ih bolje upoznavali kao što upoznajemo velika svetišta u svijetu, zašto ne dati veću pozornost i našim svetištima, pa odlaziti recimo u Krašić i to je prilika ne samo vidjeti to mjesto, vidjeti muzej, biti ondje na svetoj misi, nego usput znati i naučiti nešto više o našem kardinalu Alojziju Stepincu. Znači, ja sam to negdje govorio, ne sjećam se gdje i kome, da bi sve župe, da bi sve zajednice na našim područjima jednom godišnje treba organizirati hodočašće u Krašiće. Primit će jako puno odlazeći tamo. I ja bih to zaista savjetovao, da ja razumijem da ljudi odlaze u svetišta ovaj i onaj, to je lijepo ovaj. Ali Krašiće ima jednu drugu dimenziju.
mislim da će ljudi puno više primiti nego što će dati. Bogu hvala za hodočašća i hodočasnike, odlazi se tradicionalno i na Široki Brijeg. Vjerujemo da će se u budućnosti dolaziti i više pobijenim fratrima. Spomenuli smo evo neka hodočašća, spomenuli smo ponešto koliko smo stigli u ovoj emisiji, brzo nam prođu uvijek te radijske minute. Što još reći na kraju, što je važno spomenuti, a nismo možda dotaknuli pitanjima i uz ove obljetnice ili uopće iz života danas i kretanja ovoga puka? Ljubav je najvažnija. To je ono što obilježava svece, sve svete ljude, sve blažene ljude. To je ono što je Stepincu bilo bitno. To je ono što je našoj ubijenoj braći bitno. Ja mislim da svakom kršćanu to je najvažnija, ne zapovijed, nego najvažnija stvarnost uopće postojanja. To je ono na čemu je kršćanstvo utemeljeno. To je ono na čemu obitelj stoji. I ako ljubav ne razumijemo, ništa mi drugo razumijemo, nećemo se, ostalo su nekakva filozofiranja datog trenutka. Evo, ja bih potakao ljude da na tome rade i da ljubav će i učiniti da nisu sebični, da razumiju ono što je teško razumijeti, da prihvate stanja i trpljenja koja je teško prihvaćati. Ja to kažem, ako je to kao išta bilo najvažnije, nek bude i meni i nama. Biće dovoljno. Hvala vam lijepa za gostovanje u emisiji Susret i za sve što ste nam kazali. Želimo vam i dalje obilje Božjega blagoslova u vašem zahtjevnom radu. Hvala vama, ja sam vam samo poštar, znate, ništa vam ja drugo ne mogu. Bogu hvala. Bogu hvala. S nama je bio fra Jozo Grbeš, provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije, a povod razgovoru je dan sjećanja na pobijene Franjevce i Puk, no dotakli smo i druge teme. I bila bi to još jedna emisija Susret koju je tonski realizirao Jure Vasilj, uredila i vodila Višnja Spajić. Do slušanja.